Gledate vijesti iz Nacionalnog parka Plitvička jezera. Idemo prvo današnju domaćicu prostora, a onda dalje ministar Lorencin, ministar Zmajlović. Dakle, Plitvička jezera su danas domaćin starta treće etape biciklističke utrke Tour of Croatia. Iznimna nam je čast da sudjelujemo u ovom projektu. Nadamo se da će postati tradicionalni. Uvijek ćemo podržavati ovakve manifestacije. Evo. Hvala lijepo Nataliji, ministre Lorencin. Na temu? Na temu današnje utrke. A današnje utrke, pa sam pitan, ima više tema. Ali, da. I, pa, dobro. Evo, treća etapa na našem najpoznatijem, jednom od najpoznatijih brendova, brend Plitvičkih jezera na turističkom tržištu je odmah iza Dubrovnika, poznat u svijetu pod UNESCO-vom zaštitom, jedan od ciljeva promocije, ali s ovog sportskog dijela, dakle radi se o trećoj najtežoj etapi gdje natjecatelji povezuju jedan nacionalni park i jedan park prirode Učka na 1396 metara gdje je danas cilj. Ono što možemo reći je ovo protekla dva dana, od prve dvije etape, dakle Makarska Split i Šibenik Zadar, ono što smo uspjeli sami vidjeti na prijenosima i pogotovo na Eurosportu, možemo reći da utrka ispunjava i iznad očekivanja ono što, zbog čega smo i ušli u ovaj projekat, da smo napravili jedan svehrvatski projekat i da zasigurno sljedeće godine kad budemo ponovno organizirali ovu utrku da ćemo i da kako znati još bolje iskoristiti jer sada vidimo kako stvari funkcioniraju. Pa evo, ova sportska priredba zapravo na najbolji način promovira naše prirodne ljepote, pokazuje kako možemo i moramo promovirati ono što je naše nacionalno bogatstvo. To su naši nacionalni parkovi i parkovi prirode. Kao što vidite, utrka prolazi upravo kroz ta bogatstva. Ono što mi kroz Ministarstvo zaštite okoliša i radimo je da te naše nacionalne parkove i parkove prirode udružujemo u jedan krovni brend, to su Parkovi Hrvatske, i na ovaj način ovdje prisustvujemo u ovoj priredbi i promoviramo to globalno. I onda stvarimo te ciljeve koji se na izgled i na prvi pogled čine nemogućima, a to je da spojimo i zaštitu okoliša, zaštitu prirode i razvoj. Zapravo govorimo o održivom turizmu i zato je ova suradnja između dva ministarstva važna i drago mi da je Ministarstvo turizma prepoznalo, ali i Nacionalni park Plitvička jezera u ovom konkretnom slučaju priliku da promovira prirodne ljepote i zapravo da privuče još veći broj posjetitelja. Evo, možemo staviti, a to je, evo, baš Plitvička jezera možda ima jedan mali problem, a to je dokle ide granica gostiju, govorili ste o održivosti i o svemu, kako napraviti selekciju, kako ne prebukirati, kako ne preopteretiti Plitvička jezera, konkretno i ostale naše nacionalne parke. Je, nužna su ulaganja. Ukoliko želimo održivi razvoj u zaštićenim područjima, moramo razvijati posjetiteljsku infrastrukturu, trebamo raditi na sadržajima, disperziranim sadržajima, tako da nemamo pritisak na temeljne fenomene, tako da nemamo pritisak na jednu točku, jedan ulaz. Zato treba raditi i šetnice i dodatne sadržaje, prezentacijski centar, kako bi veći broj posjetitelja mogao uživati u tim ljepotama, posjetiti, a da zapravo ne narušimo ono što nam je cilj i očuvanja. I to ulažemo u protekle dvije godine. Uloženo je preko 200 milijuna kuna upravo u tu infrastrukturu, a kroz operativni program kohezije i konkurentnost osigurano je dodatnih 900 milijuna kuna upravo za ulaganja u takvu posjetiteljsku infrastrukturu, odnosno u zaštićena područja. A kad već govorite o zaštićenim područjima, jeste li bili možda na ovom mjestu gdje sva kanalizacija utječe, a to vam je doslovce evo tu 100 metara? Upoznati smo sa time, to je desetljećima problem i ono što mogu ovom prilikom najaviti da će se u idućih 5 do 10 dana potpisati sporazum sa Hrvatskim vodama koje su osigurale novac da upravo se investira i uređaje za pročišćavanje otpadnih voda, izgradnju kanalizacijske mreže, a isto tako rješavamo konačno i pitanje vodoopskrbe na području nacionalnog parka da bude u skladu sa zakonom. Znamo da ste otvorili koncesijske uvjete za koncesije ovdje na Nacionalnom parku Plitvička jezera. Hoće li konačno doći do pomirbe? Sad ste malo prije rekli da ovaj dio, ajmo reći, biciklizam, konji i svi ostali sadržaji koji ovdje nužno su potrebni, do sada su bili samo na deklarativnoj razini. Ovdje se ništa nije smjelo raditi, iako ja mislim da niti konjima
ne možete reći da je tu nije mjesto, biciklima nije mjesto, šetačima i sve ostalo. Kako to pomiriti, ali praktično? Ovo je do sada bilo sve samo na deklarativno. Da, nacionalni park je jedna od najviših razina zaštite prirode i tu određene gospodarske djelatnosti imaju i ograničenja. I zato postoje koncesije za određene djelatnosti, to znači da postoje specifični uvjeti pod kojima se ta djelatnost može obavljati. Ono što radimo u ministarstvu i kroz novi pravilnik o načinu na koji se izdaju uvjeti po kojima se izdaju koncesijska odobrenja, nastojimo zapravo ta postupanja ujednačiti u cijeloj Hrvatskoj, u parkovima prirode i nacionalnim parkovima. Dakle, želimo omogućiti i razvoj i obavljanje određenih djelatnosti, no pod strogo kontroliranim uvjetima kako ne bismo narušili ciljeve očuvanja tih parkova, nacionalnih parkova i parkova prirode. Mogu li ja malo drugu temu okrenu, znači kaznena prijava, hoćete li objaviti ugovor? Ugovor je objavljen od prvog dana od kada je potpisan, dostupan javnosti na uvid godinu dana prije preseljenja, prije nego što je i potpisan ugovor, i mediji i sva hrvatska javnost je bila upoznata sa svim detaljima vezano i uz troškove i uz ugovor koji će se potpisati, tako da zaista činjenica stoji da je ugovor dostupan javnosti i svatko tko je želio prema Zakonu o pravu na pristup informacijama je mogao dobiti uvid taj ugovor. Ponovit ću još jednom, cijena najma je 8,33 eura bez PDV-a ili 10,4 eura sa PDV-om. To je jedna od konkurentnih cijena i ono što je bio cilj da na jedan transparentan način konsolidiramo, objedinimo sve lokacije, sve ustanove koje su vezane uz ministarstvo i time ostvarimo racionalizaciju i bolje poslovanje ministarstva. Jučer je ministar Lalovac govorio da što se tiče 11 eura po kvadratu, da se neće gledati samo cijena najma, već ukupnih troškova da budu 11 eura po kvadratu, ali recimo Državni ured za reviziju je utvrdio recimo da je cijena rezervacije parkinga puno više nego što je bila prije. Koliko su vaši ukupno troškovi po kvadratu? Dakle, ne znam što je ministar Lalovac govorio, kada vlada donese odluku, onda ćemo postupiti po toj odluci. Ono što je sada činjenica je da ministarstvo je racionaliziralo svoje troškove i u skladu je sa svim suglasnostima koje je dala vlada, Državni ured za raspolaganje upravljanje državnom imovinom, sva nadležna tijela i to je u skladu sa tim odlukama. Kada vlada donese neku drugu odluku, ona će se ovo ministarstvo kao i sva druga ponašati u skladu sa tom odlukom. Samo je li vam ova kaznena prijava pritisak ili? Apsolutno ne. Svatko onaj ko radi u javnom interesu, a ja kao ministar radim u javnom interesu, u skladu sa zakonom i siguran sam da se tako postupalo, i siguran sam da je cilj bila racionalizacija. Nitko ko tako radi se ne treba bojati nikakvih kaznenih prijava. Da li osjećate da vas bivša ministrica proganja? Pa to zaključite sami. Mislim, puno je, nažalost, tu u eteru mržnje, za koju ja ne znam koji je povod. Ali cilj nam je, i ono na što smo fokusirani, je da dodatno pronalazimo i uštede, smanjujemo parafiskalne namete, i to je ono na što sam fokusiran. Samo u zadnjih nekoliko dana smo donijeli odluke na vladi i ministarstvu kojima smo smanjili za 100 milijuna kuna parafiskalne namete i građanima i gospodarstvu, i to ono na što sam fokusiran. Ovo ostalo je politički folklor koji nažalost zapravo unosi jednu negativnu atmosferu u ovaj politički prostor, u društvo i mislim da nikome ne koristi. Ministar Lorencin, besplatna reklama za Hrvatsku, rekli ste već ne, ali pa užitak je gledati te prizore od Makarske rive pa do Splitske rive, cestice omeđene suhozidima na Eurosportu i onaj lijepi dojam koji imate kada vam je na umu da to gleda 15 milijuna ljudi. I plus toga, ovo vrijeme u predsezone kada još i počinjemo poduzimati dodatne kampanje, kada na nekim tržištima idu one glavne kampanje, obzirom na to kada ona bukiraju, ovo je više nego dobar proizvod. Dakle, ono što moram reći, bio se 2000 i neke godine, 4. ili 5. održao Giro d'Italia, jedna etapa u Istri, i na tragu toga kad su nam sami organizatori došli, imao sam već predložbu što to konkretno znači. Imali smo isto tako ponude i nekakve pokušaje razgovora za jednu etapu Tour de France-a, koje bi koštao puno, puno više. I imali smo i od još nekih zemalja ponude da budemo domaćini pojedinih etapa. Svaka ta etapa bi nas koštala više nego što smo uložili svi zajedno novaca u naš hrvatski tur.
i mislim da smo tu napravili jedan dobar posao. Ono što je bitno, bitno je da sada ljudi, pogotovo gospodarstvo, da prepozna značajke ovog tura. 100% sam uvjeren da će privatni sektor naći interesa u ovom turu i mislim da sve zajedno, apsolutno nitko niti ne pomišlja da ovo ne postane tradicija. Jedino sljedeće godine još koja etapa više, još koji izazov više, i ono što bih volio da isto tako sredine kroz koje prolaze ove etape da naprave, budući da nam je turizam jedan od ključnih, jedan od 10 ključnih turističkih proizvoda i jedan od 7 proizvoda na kojima temeljimo Hrvatsku 365, da se uoči od tih etapa održavaju manifestacije na temu biciklizma, da se popularizira još dodatno taj sport, pa i na međunarodnoj razini razne biciklijade, što sve koristi daljnje promocije tog sporta. Mogu li vas pitati gdje vidite da bi se privatnici mogli uključiti, u koje, recimo? U podršku oko, dakle, mi smo sad imali, ovo je prva godina i u biti krenulo se sa organizacijom ove utrke kada su i budžeti bili više manje svi zatvoreni, odnosno proračuni za ovu godinu napravljeni. U manjoj mjeri, dakle, privatni sektor se uključio i svakako da je teško uvjeriti nekoga za nešto što ne postoji, još se niti jedan put nije održalo. Ponavljam, tu sport kao što je biciklizam, on je globalno poznat, globalno je atraktivan, termin utrke je savršen. Ovo je utrka koja se održava neposredno prije sljedeća utrka je Giro d'Italia i ono sljedeće godine sigurno će i ekipe kada budu gledale, pogotovo sigurno ove krajolike, a s druge strane i zahtjevnost, jer nisam stručnjak za biciklizam, ali svi koji se razumiju biciklizam, ova današnja etapa koja se zove se Kraljica i može stati uz bok svakoj etapi koja se vozi i na Tour de France i na Vuelti u Španjolskoj i na Giro d'Italia. Mogu li pitati ministra, jel voze bicikl i jel su imali kakve takve pothvate dobro na te vrste? Ali jako rijetko. Možete malo reći, imali? Pardon, može li Hrvatska imati taj potencijal aktivnog turizma i da li ga ona uopće koristi? Da, koristi ga sve više i više. On nije toliko masovan, on nije toliko prepoznatljiv, ali svakako bez daljnjega već par godina predstavlja relativno vrlo jak motiv za dolazak u Republiku Hrvatsku. Jedan od 7 proizvoda koji je uključen u PPS, dakle imamo posebno aktivni odmor, aktivni turizam i posebno imamo biciklizam. Dakle, 2 proizvoda od 7 se temelje praktički na aktivnom turizmu. Ono što trebamo i što ćemo sada, jučer je na vladi bio zakon o ugostiteljskoj djelatnosti, sljedeći po redu koji ide je zakon o pružanju usluga u turizmu, gdje ćemo posebno pojačati i pustolovni turizam i ronjenje, što isto tako spada u aktivni turizam, i pogotovo u ovom segmentu sigurnosti, jer i ronjenje, a i Biokovo samo, na primjer, predstavlja vrlo često područje gdje naša Gorska služba spašavanja jako često intervenira, i u tom pravcu moramo djelovati da naši turisti budu još sigurniji, moramo stvari formalizirati i u tom pravcu razgranatost samog pojma kao što je aktivni turizam praktički nema granica, i to je jedno ogromno područje za malo i srednje poduzetništvo koje tu treba sačiniti, formirati proizvode, ponuditi ih na tržištu i uz pomoć velikih tvrtki u turističkom sektoru dalje ga promovirati. Hvala.